što, ja, što je dobro da ja sam danas ispred vas i da nisam u odori civilne zaštite, znači nemam elementarne nepogodu. Stožer nije pod posebnim mjerama rada. Ono što je dobro, to je znači da mi imamo punu suradnju između Stožera civilne zaštite, između Vlade i Federalne uprave civilne zaštite. Ali zato uvijek vrijedno radimo u ovom uobičajenom dijelu, jer mi smo ti koji analiziramo opremljenost jedinica, specijaliziranih jedinica, koji na određeni način osiguravamo financijska sredstva. Financijska sredstva se vode na posebnom podračunu u trezoru federacije i strogo se namjenski troše. Po tim sredstvima mi trenutno imamo negdje preko 21 milion neraspoređenih sredstava, još uvijek neutrošenih. I ono što želim reći da u svakom momentu, ne daj Bože nečega, se može i financijski, osim ljudski, intervenirati. Ono što mogu reći da je dosta i većina požara su bila u Hercegovačko-neretvanskoj i Zapadno-hercegovačkoj kantonu. Treba svakako naglasiti da je konfiguracija terena u Bosni i Hercegovini takva da je su većinom planinski, krš, visoki tereni, da ne mogu djelovati uvijek i u svakom trenutku letjelice, da djelovanje letjelica nema onaj učinak kao što imaju na nekim drugim terenima. Nemogućnost uzimanja vode sa određenih jezera, znači to, sve su to neki ograničavajući elementi za korištenje letjelica. A opet treba naglasiti da nijedan se požar ne može ugasiti iz vazduha, da svaki požar mora doći vatrogasac na samo požarište da bi to ugasio. Ono što možemo reći jeste da imamo dobru saradnju sa kolegama iz oružanih snaga, Ministarstvom odbrane, sa putem Ministarstva sigurnosti, jer sve je to veoma nekad potrebno sve iskoordinirati, jer mi smo zemlja koja je vrlo složena sa vrlo podijeljenim nadležnostima, što lokalnom nivou, što kantonalnom, federalnom, državnom, i svakako ono možemo da kažemo da mi nismo imali proglašenja prirodnih nesreća do danas kad su kolege iz općine Jablanica danas su proglasili.